Sanacija, preuređenje i opremanje nekadašnjeg hotela Mursa u Regionalni centar za savjetodavnu i psihosocijalnu podršku hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata izvršeno je u suradnji Ministarstva hrvatskih branitelja i Veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država u Republici Hrvatskoj. Ovdje u ovom prostoru zajednički će raditi područna jedinica Ministarstva hrvatskih branitelja, naš centar za pružanje psihosocijalne pomoći, komisija koju smo na osnovu Zakona o hrvatskim braniteljima oformili kako bi bili što dostupniji na jednom mjestu za pružanje svih oblika potpore i usluge. Projekt je prijavljen 2018. godine u sklopu programa humanitarne pomoći koju provodi Ured za obrambenu suradnju Veleposlanstva SAD-a u Republici Hrvatskoj, a vrijednost mu je nešto viša od 2 milijuna i 250 tisuća kuna. The US government is proud to partner with Croatia on this project. Američka vlada je ponosan partner Hrvatskoj na ovom projektu. Američko-hrvatski odnosi toliko su jaki jer su utemeljeni ne samo na zajedničkim interesima, već i zajedničkim vrijednostima. A jedna od najvažnijih vrijednosti koje gajimo su duboko poštovanje prema službi i žrtvi naših vojnika i veterana. Prepoznajemo našu svetu dužnost da se brinemo za njih kada se vrate kući. Amerika i Hrvatska će uvijek poštivati svoju dužnost prema onima koji su se žrtvovali za obranu naših država i vrijednosti. Na tu hrabrost i žrtvu nas sada posebno podsjećaju ovi teški dani u Ukrajini. Cjelovitim projektom upravljao je Korpus inženjera američke vojske, a obuhvatio je projektiranje i izvođenje građevinskih radova, saniranje krovišta i djelomičnog uređenja eksterijera te unutarnjeg opremanja. I nakon završetka Domovinskog rata, Sjedinjene Američke Države sudjeluju u oporavku, o uključivanju, o rehabilitaciji svih onih koji su za vrijeme Domovinskog rata bili pripadnici Hrvatske vojske, bili su sudionici oružanih sukoba i naravno kojima danas i treba pomoći. Grad Osijek, odnosno Osječko-baranjska županija, nakon grada Zagreba i Splitsko-dalmatinske županije, ima najveći broj branitelja u Republici Hrvatskoj, kazao je gradonačelnik Osijeka Ivan Radić. Ovaj regionalni centar je dokaz da Hrvatska brine o svojim braniteljima i da čini sve kako bi im olakšala život i kako bi podigla kvalitetu života na jednu višu razinu. Osim administrativnih prostorija, u centru će biti organizirani različiti sadržaji poput rehabilitacijsko-terapijskih i kineziterapijskih programa, psihosocijalna skrb, individualne i grupne psihosocijalne i radne terapije, savjetodavna pomoć te prostori za različite radionice poput uključivanja u zadružno poduzetništvo i slično.